nije dogodilo. U Rogoži su seljaci jučer blokirali prometnicu i sada je tamo 13 traktora. Osim seljaka iz Garešničkog kraja stigli su i neki iz Kutinskog. Neizdrživo je zbog ovih obećanih potpora koje nam se ne isplaćuju na vrijeme. Odnosno, ni ne znamo točno kad i koliko će biti isplaćeno. To je, stalno se računa s nekim novcima, a koje ne dobivamo kad je dogovoreno. Jedan od organizatora prosvjeda, predsjednik nezavisnih hrvatskih seljaka Mato Mlinarić, ističe da time ne ruše vladu, već prosvjeduju iz očaja. Tvrdi da ih ministar Čobanković, otkako je postao potpredsjednik vlade, ignorira, te ga već mjesec dana upozoravaju na svoje zahtjeve i ne uspijevaju dovesti za pregovarački stol. Mi nismo zato da pravimo ovakav cirkus kakav radimo. To možda za nekoga je cirkus, ali ovo ljudi rade iz očaja jer u isto vrijeme njima država duguje, oni duguju državi, a država im ide u ovrhe. I ovo stanje je ovako neodrživo. Trenutno raspolažem s nekim 100 hektara obradivih površina. Trenutni dug po poticaju nekih 90 i nešto sitno tisuća kuna koji nije isplaćen, evo do dana današnjeg ni jedna lipa. To bi vam olakšalo? Daleko od toga, puno. Treba kupiti naftu, treba platiti gnojivo kojemu je cijena veća nego vani, osjetno, i sjeme sve bez nekih sredstava. Ako nemamo na raspolaganju novce, ne možemo to krenuti u sjetvu, jer ako idemo na kredite i to nam je daleko skuplje. Zbog blokade državne ceste u Rogoži, policija preusmjerava promet na lokalne ceste preko Kaniške Ive, Međurića i Banove Jaruge. A prosvjede seljaka podupro je Virovitički HSP. Na konferenciji za novinare u Virovitici rečeno je da seljaci ne prosvjeduju iz obijesti, nego zato što su dogurani pred zid. HSP-ovci ističu da su još lani upozoravali na loše stanje u poljoprivredi, te da su vladi dali konkretne prijedloge kako to promijeniti. No njima je, kažu, važnije završiti pregovore jer ulazak u Uniju vide kao spas za svoje loše poteze. Smatraju da neisplata kapitalnih ulaganja pogoduje samo bankama koje su u vlasništvu stranaca. Dodaju da seljaci više ne mogu vraćati sve kredite, pa će, kažu, biti prisiljeni smanjiti proizvodnju. Ističu i da su seljaci u pravu kada traže povrat cijene plavog dizela na 4 kune. Znate da je prošle godine bila priča da su seljaci to koristili na sve i svašta, da su se vozili u skupocjenim autima i tako dalje, pa su onda srezali te kvote, odnosno količine su ograničili tog plavog dizela. Tu se uveo doduše nekakav red koje mi pozdravljamo, ali ako su već srezali količinski plavi dizel, onda mogu sigurno vratiti te cijene na 4 kune za litru dizela plavoga, i to je zahtjev koji mi apsolutno podupiremo i stojimo iza toga da su seljaci u pravu. HSP-ovci tvrde i da je uvoz hrane u posljednjih nekoliko godina dostigao alarmantnu razinu, te ugušio domaću proizvodnju, što pak izravno pogoduje trgovačkim lobijima, a nikako